Za mene je sreća što me naprijed tjera, kuća i tišina, za me karijera. Za mene je sreća jedina i prava, kuhinja i djeca, prije mi i slava. Za mene je sreća što se dugo pamti. Mama. Molim, Zlato. Ja moram ići sad. Došao mi je taksi. Julijana, taksi. Za kuda? Mama. Znam. Već moraš ići. Moram se vratiti na posao, znaš. Dali su mi samo 3 slobodna dana, šta mogu? To ti je Amerika, mama. Znam, dijete. Znam, dijete, znam. Ti i tvoj brat. Tak ste daleko. I svak na svoju stranu. I di je on sad? Marko je nazvao sad susjed Indijskog oceana. Isus. Indijski ocean. A mama, zašto ti ne dođeš k meni na par mjeseci? Ne mogu, ne. Di ću ga u avion? Ne. Osim toga, ja ovdje imam puno posla. Puno. Evo, trebam... Ajme. Takva si mi mršava, a korektična. Mama, nisam anoreksična. Moram ići sad. Ajde. Znaš da nas tata gleda od uzgora? Ajme. Samo se nadam da tamo gore nije gladan. Halo, jesam li dobila brod, Galeb? Ja bi trebala svog sina. Marko Perić. Halo, halo.
najdraža torta, znaš, s čokoladom. Ali sada sam se baš nekako zaželio one tvoje pite od jabuka. Onako nešto kiselkasto pa slatkasto. Višnja, nikako ne mogu ovdje naći kuhinju. Ova tvoja pita od jabuka je izvrsna, ali kad bolje razmislim, ja bih ipak radije pitu od sira. Gladan sam, Višnja. Gladan sam. Za mene je sreća. Sjećanjima u to doba. Se čovjek osjeća potreban baš zato da bi bio uklopljen u svoju okolinu. A recite, kakvi ljudi obično dolaze na vašu radionicu? Uglavnom ljudi kojima je strašno teško krenuti dalje. Dakle, dođite četvrtkom u 15 sati, Centar za kulturu Trešnjevka. Samo dođite, nema razloga da budete sami. Vjerujte mi, sve je stvar povjerenja. Za početak trebate naučiti vjerovati jedni drugima, pa ćete polako naučiti vjerovati sami sebi. Oslonite se. Imajte hrabrosti osloniti se. Evo, recimo vi, niste sami. Imajte povjerenje. Samo hrabro. Da, kako smo učili? Da vas vidim. Dobro, trebali ste da vlovi. Dajte, gospodine. To je stvar povjerenja. Idemo, samo hrabro. Pisma prijatelja. Za me je prostranstvo. Za mene je sreća. Kad se živi noću. Prozori u cvijeću. Ženska prava hoću. Za mene je sreća. Doručak u travi. Hajde, Gabi, ne dosađuj. Volim te, ne gnjav. Postoji li nešto gdje se žene složi? Samo ljubav može donijeti nju. Samo ljubav može donijeti nju. Samo ljubav može donijeti nju. Policija, izvolite. Policija, izvolite. Slobodno.
Što vi sjedite tu bez rukavica? A i bubrezi, ta vam je jakna prekratka. Dobro, zašto ste vi ovdje? Ajde, odite se doma lijepo grije. Doma je meni još hladnije. Aha, kako to mislite? Vidite, moj muž, on je... Pilot? Ne, ne, on nije više tu. On je... Nije na ovom svijetu, razumijete? Aha, ova vječno lovišta. To, okej, da. A kako je mislim, kako je on? Aha, strefio ga je infarkt. I to baš prije dezerta. Višnja. Stallone. O, zanimljivo ime. Baš kao onaj... Da, taj. Okej, idem ja, imam nekog posla. Gospodine Stallone, ja bih imala jedan prijedlog za vas. Obzirom da sam vas vidjela kako obijate susjedov auto i kako ste mi upravo ukrali novčanik, nadam se da ćete me barem saslušati. Novčanik je naime prazan. Te cijene danas. Ja bih trebala jednu uslugu od vas. I ja imam novaca. I ja ću vam platiti za to. Aha, a vi bi... Da vi mene... Vi bi htjeli da... Da me vi... Da vas ja... Da me ubijete. Ako može. Ja ću vam dati ključ i novce ću vam ostaviti na kuhinskom stolu. Možete se poslužiti sa kolačem. Ostavit ću otvoren prozor da izgleda kao da ste odande ušli. Vi slobodno izaberite način kako ćete to napraviti. Ne, pa to sam ja. Znam da si ti paralica, jedna paralica. Sram te bilo, propalica, jedna Oprostite, stvarno vas... A nisam vas mogao ubiti. Ostavi to. Imam ti ja fine čufte. Pronašao sam kuhinju. Višnja, nisam više gladan. Za mene je sreća što me naprijed tjera, kuća i tišina, za me karijera. Za mene je sreća jedina i prava, kuhinja i djeca, prijem i slava. Za mene je sreća
što se dugo pamti, haljine i nakit, što će mi dijamanti. Postoji li nešto gdje se žene slože, samo ljubav može donijeti nju. Ja neću slavu, niti njen varljiv sjaj. Ja neću slavu, poznam taj čudan osjećaj.